Let the registrar call the case. Molim sekretara da najavi predmet. Sekretar, dobar dan, časni sude. Ovo je predmet IT-9937, tužilac protiv Milana Milutinovića, Nikole Šainovića i Dragoljuba Ojdanića. Sudija Robinson, molim da se strane predstave. Tužilaštvo. Tužilaštvo, časni sude. Tužilaštvo ovdje je zastupljeno od strane mene i pored mene Kristina Ramano i Milut Šin, zajedno sa našim pravnim referentom Susan Grobin. Sudija Robinson, hvala vam gospodine Nice. Sada odbrana. John Livingston predstavlja odbranu Milana Milutinovića. Sudija Robinson, hvala gospodine Livingston. Ovo je prvo pojavljivanje gospodina Milana Milutinovića po njegovom prebacivanju u sud i ova rasprava će se održati u skladu sa pravilom 62. Od optuženog će se sada tražiti da se izjasni u odnosu na optužnicu koja nosi datum 19. juli 2002. godine. Gospodine Livingston, da li je optuženi dobio primerak treće izmenjene optužnice? Odbrana, da, on je to video, ja sam o tome sa njim prodiskutovao i ukoliko je to od pomoći, mi bi to mogli u skraćenoj verziji da mu dostavimo. Sudija Robinson, ja mislim da on ima pravo zapravo da mu se pročita optužnice. Odbrana, da. Sudija Robinson, vi ste mu objasnili kakve optužbe se navode u toj optužnici protiv njega. Odbrana, da, jesam. Sudija Robinson, hvala gospodine Livingstonu. Gospodine Milutinoviću, molim vas ustanite. Čuli ste šta je rekao vaš branilac? Objašnjena vam je optužnica protiv vas. On je sa vama prodiskutovao tu optužnicu. Ukoliko želite, možete dobiti vreme da razmotrite kako ćete se izjasniti. I u tom smislu vam se može dati do 30 dana. S druge strane, ukoliko želite da se izjasnite danas, možete i to da uradite. Da li želite danas da se izjasnite u odnosu na optužnicu? Very well. U redu. Onda ću vam sada pročitati tačke optužnice i izjasnit ćete se u odnosu na svaku tačku. Ćete se izjasniti da li ste krivi ili niste. Tačka 1. Vas optužuje za deportaciju, što je zločin protiv čovečnosti, kažnjiv po članu 5d statuta Međunarodnog suda. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Krivi. Tačka 2. Optužnice vas optužuje za druga nehumana dela. Prisilno premeštanje, zločin protiv čovečnosti, kažnjiv po članu 5 i statuta Međunarodnog suda. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Nisam kriv. Tačka 3. Optužnice vas optužuje za ubistvo, što je zločin protiv čovečnosti, kažnjiv prema članu 5a statuta. Kako se izjašnjavate? Tačka 4. Vas optužuje za ubistvo, što je kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo prema članu 3 statuta Međunarodnog suda i sankcionisano članom 3.1a Ženevskih konvencija. Kako se izjašnjavate? Tačka 5. Optužnice vas optužuje za progone na političkoj, rasnoj ili verskoj osnovi, što je zločin protiv čovečnosti, kažnjiv prema članu 5h statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate? Nisam kriv. That completes the plea. Ovim ste završili izjašnjavanje o krivici, sad možete sesti. Gospodine Nice, ja ću iskoristiti ovu priliku da vas podsjetim na obaveze tužilaštva po pravilu 66a2, a to je da optuženom stavite na raspolaganju u roku od 30 dana od njegovog prvog pojavljivanja na sudu primerke materijala koji ide u podršku optužnice, kao i sve prethodne izjave koje je tužilaštvo dobilo od optuženog. Tužilaštvo, ja mislim da je to pravilo 66a1. Sudija Robinson, da, u pravu ste. Tužilaštvo, i mogu sa zadovoljstvom da vam kažem da sav taj materijal je spreman da se dostavi sem jedne stvari, i ja sam objasnio o čemu se radi gospodinu Livingstonu. To se spominje u pismu gde se kaže da će se 16 fascikli biti dostavljeno i da će jedan preostali set dokumentacije biti dostavljen za nedelju dana, a možda i manje, možda čak do kraja ove nedelje. Mi se nadamo da će to tako biti urađeno, i kada mi dostavimo i taj jedini preostali, jedinu preostalu fasciklu po pravilu 66A1, to znači da ćemo mi ispuniti sve svoje obaveze po pravilu 66A1. Sudija Robinson, hvala vam. Da li postoji još nešto što ste sada hteli da iznesete, gospodine Livingston? Sudija Robinson, molim vas da počnete ponovo, jer vam mikrofon je bio uključen. Odbrana, da, postoji jedno pitanje koje sam hteo da iznesem, ali mislim da ćemo to morati da uradimo na privatnoj raspravi, a ne na javnoj sednici. Sudija Robinson, u redu, onda prelazimo na... Sekretarijat, prešli smo na javnu sednicu. Sudija Robinson, da, ja sam rekao da će se statusna konferencija održati u četvrtak 13. februara u 3 popodne. Što je takođe i datum kada će se održati statusna konferencija za druge optužene u ovom predmetu. Da li ima još nekih drugih pitanja? Odbrana, ne. Časni sude, Sudija Robinson, a tužilaštvo? Tužilaštvo, ne. Sudija Robinson, pošto nema drugih pitanja, prekidamo sa radom. Molim, ustanite.